Ne može izbjeći. Što? Predsjedništvo u srijedu, glavni odbor u subotu. Radit će predsjedništvo uobičajeno. Uobičajeno će raditi. Kakav ćete vi stav zauzeti oko poraza na EU izborima i cijele situacije sa Linićem? Na predsjedništvu SDP-a? A najprije bi trebao čuti puno argumentacije, pročitati materijale, vidjeti pa da bi se mogao odlučiti. Pa nije to navijački skup. Ako bude navijački skup, nećemo riješiti problem. Koje teme će se sve dotaknuti? Ništa, sve. A izvješće oko, teme, oko praćenja Karamarka, pa što li tražite da... Oko, što je Linić izjavio da ga prate. Hoćete li tražiti saborski odbor da se sastavi? To izjavio da sva demokratska tijela moraju po vlastoj ex offo stavu odgovoriti na pitanja koje zanimaju sve građane, a ne pojedine zastupnike ili pojedine funkcije. Dakle, sva pitanja koje zanimaju ili diraju se sviju građana po službenoj dužnosti sva tijela moraju reagirati. Rekli ste sve teme će se dotaknuti, pa tako i izbacivanje Slavka Linića. Nisam, Bavan. Nemojte sada vi tumačiti moje mišljenje. Oprostite. Rekao sam sve. Hoće li se dotaknuti ta tema? Oprostite. Da, mi ćemo razgovarati na tijelima. Mirno, odgovorno, staloženo, tražit ćemo budućnost. Šta može donijeti bolju budućnost? Gospodin Linić otvorio jedno pitanje oko INA-e.